Povodom dana Vukovarsko-srijemske županije i njenog zaštitnika Svetog Martina, u Vinkovcima je u kazalištu Joze Ivakića održana svečana sjednica. Župan Božo Galić u prigodnom je govoru upoznao nazočne s aktualnom i gospodarskom situacijom u županiji, istaknuvši kako je ovo teška godina, ali se jako puno radi, te da parametri pokazuju da je situacija ove jeseni ipak bolja no jeseni protekle godine. Na svečanosti su dodijeljena i priznanja Vukovarsko-srijemske županije za 2011. godinu. Počast županije posthumno je dodijeljena francuskom državljaninu Jeanu Michelu Nicolieru za ljubav, odanost i hrabrost u Domovinskom ratu. Nagradu za životno djelo primili su monsignor Tadija Pranjić, župnik župe Svetih Euzebija i Poliona iz Vinkovaca, za izniman doprinos u području humanitarnog djelovanja i ugledu svećeničkog zvanja, te Šima Jovanovac iz Gradišta za doprinos očuvanju tradicijske kulture i glazbe. Svečanoj sjednici nazočili su brojni visoki državni dužnosnici, čelnici županije i gradova, crkveni veledostojnici te brojni gosti. Obilježavanje Dana županije započelo je na Vinkovačkom gradskom groblju polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća svima poginulima u Domovinskom ratu te svetom misom održanom u crkvi Svetih Euzebija i Poliona.